Sada stoljetnim maslinama šatori se mnogi bijele, pod njima se odmaraju srpske čete preživjele. Šatori su male kuće, ali za sve mjesta ima. Savio se brat do brata, pa je tako toplo svima. Samo jedan momak mladi, tužna oka, bljeda lica, sjedi tužno, neveselo, sred pjesama pošalica. Pa i njega zadirkuju i sa njime svak se šali. Pitaju ga što je tužan, pitaju ga za čim žali. Daj olakšaj srcu tugu, ispričaj nam tajne svoje, pa će tebi lakše biti, pričaj brate. Radivoje. Radivoje, pričat poče, ispunit ću vašu želju. Aman, to će i kraj biti vašoj šali i veselju. Žalosna je ova priča, a još teža sudba moja. To je bilo poslije onog na Moravi ljutog boja. Neprijatelj bješe jači, mi mora smo dalje ići. Ja riječih na rastanku, časom svojoj kući sići. Kuća mi je pokraj puta, ja pritego pušku bolje i ponijeh dvije bombe, ako dođe do nevolje. Stigo kući, ali kasno, tamo bijehu već Bugari. Evo prve strašne slike, obješen mi otac stari. A do praga kada dođoh, poluđe ti tada htjedok, pokraj moje mrtve ljube leži naše mrtvo čedo. I ono se nevinašce već rastalo s ovim svijetom. Vidio sam da je bilo probodeno bajonetom, a u drugom kraju sobe gdje ikona stoji stara, kao da su gostima vino piješe s Bugara. Tad mi krvca zali oči, ja jeknuh iznad grudi, oprostite mrtve duše, upakao vine ljudi. Pa ubacih bombu jednu, posred one rulje klete, i nijedan od Bugara, ej, ne uteče.